ovdje, evo Istovario. Stao sam ovdje pred 33 minuta. Obe strane otvorio, dva viljuškara, tapa, istovariše me za 30, manje od 30 minuta dok sam ja otvorio. Znači, i zatvorio. Posle 200 metara skrenite u treću ulicu. Ovaj majmon mi je dao rutu da dođem ovdje, s one strane uz more. Jedva sam se provukao tamo, zatvoreno nešto rade. Umjesto do vuda dođem ko čovjek, gled. Pravo ovdje izbijaš na glavni ovaj put. Vem ti budalu. Nisu normalni. I dalje poredimo navigacije. Sat i po do utovara. Papire sam dobio. Skrenite desno. Da izađem odavde s ovom karticom i to je to. Onaj bager ide, ali ja sam brži u njega. Pogotovo sam kad sam prazan. Šta pade? Pade papir. Ubrus. Jumbo ubrus. Onaj što mi mile. Ojha! A, ja sam se zeznuo, na ovog lorda nisam namestio ja onu rutu, nisam gledao koje mi nudi. Izgleda da mi je ponudio onu kraću varijantu. Radner štrase. Je to to? Jeste. Uputstva za vožnju. Ja kliknu odmah da me vodi. Posle 700 metara nastavite pravo i nastavite putem K206. Što ne nudiš? Opcije. Evo sad sam kliknuo uputstvo za vožnju. Aha, to je ta ruta. To je ta ruta što mi treba. Piči, blago čiči. Posle 300 metara nastavite pravo i nastavite putem K206. Navigacija, Garmin me vodi levo tamo preko onog, desno, pardon, tamo gdje ne može. I ovu karticu metnem ovdje u ovoj bakrač. Evo vam kartica, otvorite mi rampe, doviđenja, hvala na saradnji, doći ćemo vam opet. Samo treći put se neću ja zajebat ko sad. Sad znam ovdje ovaj parking, nađem ga lepo na Google tu i tu da me vodi, a ne dole na firmu, na adresu. Kako sam se ja zaboravio, ja sam to skroz smetnuo s uma. Da pogledam gdje vodi. Nastavite pravo i nastavite putem K206. Ovdje samo drito. Posle 600 metara skrenite levo i nastavite putem L889. Nije zeznut ovaj prelaz. Gas, patos sad kad sam lagan. Posle 400 metara skrenite levo i nastavite putem L889. Skrenite levo i nastavite putem L889. A čekaj, ovdje desno kao ne može. A nema znak uopšte da ne može. Ja ne vidim ovdje znak da ne može. Bremen, Cuk, Saven. A ove vode vamo levo. Ne kapiram ovo uopšte. Ne znam što je meni Milenko rekao da ne može, ali aj poslušam čoveka je. Neću da se pravim pametan, pa da napravim za zaglib. Znači ovdje je trebala se skrene na ovaj pravac koji vodi preko ovog sranja. Pratite put još 2 kilometra. Posle 600 metara skrenite u drugu ulicu desno i nastavite putem B212. Nazad istim putem, šta vam kažem? Evo ga, ovdje se izlazi desno na autocestu. Tu smo sa autoceste izašli onda. Posle 400 metara izađite na autoput A27. Ka Utovaru. Garmin vodi gore gdje je zatvoren put, pa će onda da me šalje negdje okolo, naokolo. Ja da ne bi tamo kukičao. Idemo u da kud sam prošli put došao, samo što mi izgleda tu nešto sumnjivo. Nije sumnjivo, nego izgleda neki zaspon. Izađite na autoput. Na tom putu, vidit ćemo sad kad se primaknemo. Na Garminu mi pokazuje, izmakao sam mapu, onak iz daleka pa mi pokazuje. Narančasto. Pratite put još 6 kilometara. 6 kilometara pa da izađe. Pametno, na ovom ima gužve, a na onom gore nema. Dobro. Kao sunčano, ali nije kao sunčano, je lep je dan i te nebo kako je lepo, ali hladno u hladu, sad je 7 stepeni, jutro je bilo 2-3. Kuda me vodi ova za Haber, baš me zanima. Ili Emir, šta je s njim? Nešto mi je poslao sliku, zavalili su mu neku kosku. Istovar je u Dekanima, jutro se došao u Dekane, petak je danas, došao u Dekane da istovara, 17 ih je bilo, on je izbrao 17, valjda on 18. ili on 17, nebitno, znači 17 komada kamiona. Strašno. Ta daska, to je postalo nenormalno, čovječe, nešto mora se promeni, ne može ovako. Številka nedosegljiva, Emir je nedosegljiv. Dobro. Evo još kilometar silazim. Posle 900 metara idite na izlaz. Ova jedna kaže 61 kilometar, ovaj, lordovi ovi, gospodari puteva. A Sygic kaže 57. 4 km razlika, baš me zanima gdje je ta razlika. Idite na izlaz 9. Idem, evo idem. Idem iz ovih stopa na izlaz 9. Posle 400 metara skrenite levo i nastavite putem B71. Stoje tu do čela šlepe, vezo sam ih sad prebacio do gurtne. Da, treba ovde u krivinama da pazim. I ko kako krećem naglo, neće ono u krivinama nigde, levo, desno, nema gde ja. Skrenite levo i nastavite putem B71. I onda ja to vežem, sigurica. E, to je to. Cuxhaven. Bremshaven. Sve neki haveni. Bremerhaven. Bremervorde. Kaže ova, Lord, 7,9 km do kamere. Da vidimo. Još 36 kilometara. Gužva. Koči. kamera bila, prošli smo je, vidjeli ste. Udario sam palac, gde je tu. Ili ti 52 km. Vidim, ja Garmin uči to do Haberla. Do Haberla ima 1027 km. Pregazim ja maksimum danas i sutra. Evo me već na 79 sati. Znači, ostaće mi do Haberla 4 sati. 4 sata do Haberla, znači negde u Nemačkoj ću da stanem. 93-ka, verovatno. Najverovatnije. Mogu bi negde da stanem kad bi imao, mislim kad bi našao, kad bi se uklopilo. Negdje da ima lepo nešto se snimi, neka priroda, nešto, da se i prošeta malo, ide lepše vreme. Mislim, da je ovako sunčano, da je ono lepo vreme, ne mora da bude nešto ekstra toplo. Ne patim ja za tim da bude 28 stepeni, 35. Jednostavno da ne pada ništa. Bolje tako negdje stanem da sam sam, a da imam gdje da prošetam, nego da sam na parkingu među kamionima, na zapišanom parkingu, gdje, s parkinga još nigdje. Uglavnom sve bude ograđeno. Živela sloboda, mi smo slobodni građani, stanovnici ove planete, samo što nam ograničavaju kretanje na mnoge raznorazne načine. Jebi ga. Tako smo dozvolili. Oni tamo stave ogradu kao zbog životinja da ne izlaze na autoput. To razumem. Ljudi, primako sam se u Utovaru, konačno. Ovdje po ovim nacionalkama se smorio ko rezervni točak. Pa 60, 70, 50, 40, 30, 60 i tamo ga, vamo ga. Dosti izašao s tom kašikom i obote. Izađe mu na put s kašikom da ga opiče. Sad nije mi jasno, ovo jedna kaže 11 minuta, druga kaže 9 minuta, jedna kaže 9,3 km, jedna kaže 8,4. A to je zato što sam vamo, kucao sam adresu, ta ulica je broj 1 i nije mi izbacilo broj 1, nego mi izbacilo samo naziv ulice i ja sam to udario. I sad verovatno me vodi malo dalje, kilometar jedan. A dobro, ne morate da zakirate, da gledate sitnice. Vidite da ja stižem na vreme, 15 do 3. Pre 3 sam tamo. Ovdje ćeram brže, ovo šta. smazan, može mi se, nema kamera. Gdje je Emir da vidimo, će li se javiti? Bio je nedostupan. Sad mu zvoni Nea. Popizdeo je, neće ni da priča, ljut. Kako i ne bi. Dobro, ste sigurno to. Skrenite levo. Jeste ovdje, Sygicu, bravo. Posle 800 metara skrenite levo. Sjetio sam se ovoga. Što me vodila pravo tamo? Vidio je, alo, oslobođenje, ste oslobodile Njemačku. Posle 400 metara skrenite levo. Ovo je neki tovari, on je završava, ja sam sljedeći. Taman, možda ja malo otvorim ovo, pripremim. Dobro, neću skroz da otvaram. Šta? Goveda švapska, referenc, nemam referenc, jebote referenc. Pozdrav ljudi, počelo da se smrkava. Ja sam završio utovar danas, petak. Nastavlja se na ono dešavanja što su bila. Paralelno sa ovim poređenjem ove dve navigacije, ovog lorda, road lords ili ti ga gospodari puteva i Sygic sprkava se na polju, nije više snimak ove kamere, onako lep prizor ko što je bio danas, sunčano i to, sad je mračno malo, ali dobro. Tako je to, sutra novi dan pa će biti lepo valjda. Vedro ovdje, nema oblaka danas, ono bilo malo se navlačilo, prošarano samo bilo. Sygic, šta sam ja kucao u Sygic? Nešto mi kaže 787 km, ne znam šta sam stavio u Sygic, ovdje adresu. A, stavio sam adresu gdje istovaramo ovo, Haber, Berndorf, ova logistika za koju mi radimo, sam tovario za njih, neka prehrana za cveće, neka čuda. To je za njih, istovara se u ponedeljak, ovaj vikend sam ostao, dobra tura, dugačka za gore, dugačko za nazad. Pa ćemo vidjeti za dalje kako će se odvijati od ponedeljka dalje. Da li ću uspjeti da odvozim sve do četvrtka pa da parkiram u četvrtak. Eventualno petak ujutru. Potom potom. Šest sati i 10 minuta još malo. Još nije pao mrak ovdje, ovaj severni deo, malo kasnije pada mrak. Jesu me iznervirali na utovaru tamo kad sam došao, onaj šupak, nešto su nervozni bili valjda što sam ja došao. A posle mene došao još jedan švaba, znači s njim ok, sve. Njega su tovarili, ostao je tamo. Postavio se na drugo mjesto, ja sam se postavio tu napred na ulici, pa tovarili bukvalno. Pališ sva četiri. Pa dobro, tu nije prometno, pa prođe po neki auto, eto. Ja došao, znači, bilo je nešto pre 3, njima radno vreme do 4 i bune se kao nešto. Mislim, nisu se direktno bunili, a vidim da su nešto, ono, nadrndani. Nije im baš pravo što sam došao. Šta ću vam ja? Pa da tovarite i da pevate. Znaš šta? Ja još malo treba stanem, imam za danas vožnje do 9-ke, pošto sam 10-ki ispucao, 9-ku da odvozim, mogu da vozim još sat vremena. A mogu i sada stanem, sada stanem, sutra će mi ostati još jedna 9-ka da se odvozi nešto manje od 9-ke, evo do... Na ovom lordu sam namestio ovaj parking, jedan tamo kod Čama, lep, dobar parking, nov. Ima dobar WC, ima voda da se toči, naravno nije za piće, pošto je to Nemačka, ali za pranje i to može. Mada ja izbjegavam tu vodu da sipam u novi kanister, zato što mi je stari brzo pozeleneo. Sad, da li je do plastike, da li je do vode, do čega je, do svega pomalo, verovatno. Dobro, ne mogu oni večno da traju i da budu ko novi. A nisu ni nešto skupi da se zamene jednom u 6 meseci. Ajde ti, hoćeš da te pogura, manhenger, vučeš toko tu prikolicu, a i ti se vučeš ispred nje. A ovaj mi naišao, obilazi me i onda nisam mogao odmah se prebaciti. A dobro, prošao on, pa sad ja da obiđem, da preteknem. Znači, kao što rekoh, mogu i sad da stanem, mogu stanem za pola sata, za 15 minuta, za sat vremena, maksimum. Znači, sat vremena je maksimum. Sat i 3 minuta, tačnije, eto, mogu još dovoljiti. Maksimum. Znači, do 7:14. po tahografu. Tahograf mi minut kasniji u odnosu na telefon. Evo sad je prebacio na 12, a telefon još nije. A dobro. Sad će prebaci na 13. I telefon i ova kamera što snima. Na njoj je, evo sad 12 i 13, od 12 i 13, 18 i 13. I na telefonu 18 i 13. Sinhronizovani su. Iako nisu povezani. Ovdje 12. Bilo je 2 minuta kašnjenje na ovom tahografu i onda sam ja gore pre neko veče ušao u podešavanje, ima da se koriguje to kao za plus minut da dodaš. I ja dodam plus minut i hteo da dodam još minut, ne može. Preksinoć sam ja to uradio. Pa sam sinoć probao još minut, ne može ni sinoć. Ne znam kako to radi, zašto mi ne da još minut da dodam, da bude tačno. Nema veze, nije to toliko bitno. Ne znam kad ova prebacuje na noćni mod, ovaj Sygic bi trebao da prebaci automatski na noćni mod kad se još smrkne. A ova ne može da prebaci na noćni sama, nego moram ja. Što 3D? Dvostruko tapnite za menjanje 2D, 3D. Aha, sad je 3D, dobro. Jednom tapnem, nije tu, gde beš ono, aha, ovde. Evo ga ovde, mod, noćni mod. Automatski, ako stavim, on ga prebaci odmah na noćni, zato što mi je dark mod na telefonu, pa zbog toga. Pa rekao sam to već, nastaviti. Evo mi sad da bude ovo, manje mi sve sija telefon, manje mi šljašti. Sygic još nije, Sygic će da prebaci kad bude smrkavanje, oko 7 možda i neće. Bodovi 2345, vlada, bodovi. Evo ga, ova pokazuje vamo 12 tona na ovom putu, pored nekom tamo, nemam ja veze s tim putem. Pa to je ko pruga nešto, kakva je ovo slika puta. A Sygic to ne pokazuje. A zato što vozim autoput. Pokazuje Sygic inače kad se vozi nacionalkama, pokazuje ta ograničenja visine, težine sa strane na bočnim ovim, na putevima kojima se ne vozi. I ovaj nervozni danas, kako rekoh, nadrndani, pita je li imaš palete, imam palete, 26 paleta imam da ti dam, na švapskom kao pričamo mi nešto, ja nešto malo znam nemački, ali toliko znam. Kaže, jesu kao, nisu nove, pa nove, onako, nisu glanc nove, ali su, i pokazuje mi na slici tamo ovako, ja kažem da, takve. Ajde da vidiš. I ja stojem i napred, do čela šlepe, ja sam stao sa strane tamo kamionom, ne utovaram tu i onda neću otvaram ceradu, nego mu otvorim vrata da pogleda. A on s vrata pogleda i kad je vidio da su skroz napred, haha, nasmeje se. Kao otvori mi sa strane, jedi govna mi se nešto. I ja ništa, ono, mrtav vladan, on pokušava da me iznervira izgleda. Niješ mene iznervirati tako lako. Imam ja konjske živce. Ja sam se kalio u GSP-u 20 godina s putnicima. Teško da su mi putnici ikad iznervirali. Ili ovi drugi u saobraćaju. Otvorim mu ja sa strane ceradu. Ok, kaj problem? Ja napred otvorim ceradu, pomerim, pogledam palete. Ja, ok, good. Hvala. Kao kad ovaj ode, neki Poljak je tovario, završio kad sam ja došao. Kad ovaj ode kao, onda ti tu stani. Dobro. I ništa, otišao on, ja stao. A ovo nije, prošli put sam tovario u vrećama, vidjele su se vreće onako zamotane, s onom stretch folijom, na paletama vreće. I jedna na drugu, pošto je nisko ono, niska roba. A sad je nešto u kartonu, znači karton kao kartonska kutija bez poklopca, eto na primjer, I unutra je napakovano, ko zna šta sve unutra, vjerojatno su neke manje vreće, one po 15 kila, 10 kila, 5 kila, ko zna. Ovo su bili prošli put džakovi od 25 kila, a ovo su sad manje vreće i vjerojatno zbog toga u karton, jer to nezgodno. Mada može i to da se naslaže pa se ustrečuje folijom, ono i šta. Ja odozgo kao gurtnama vežem čisto zbog policije, ali to ne može, to zatežeš, ono se slegne. Da, i nazad su bile, ne znam koliko paleta pozadi, su bile, vidi se da su kutije kartonske, manje kartonske kutije naslagane i onda streč folijom, obvrtane i to je to. Do vrata pun, znači ostalo 15 santimetara mesta. 15-20 cm. Pa sve tovari onako. Palete, jednu do druge, dva reda i onda na kraju je ubacio 3 palete s vrata od pozadi, onako po dužini, po onoj većoj meri, po 1,20 m. Tako da sam maksimala pun, ako budem teo nešto da spremam, pržim, u prikolici ne biva, nema mesta. Dobro, sad ide lepše vreme, može preko dana, samo da nije vetra, može napolju da se sprema, imam onaj karton jedan da zaštitim, pa napolju, tamo ako uspem da stignem do tog parkinga, tu sam negdje na krap s vožnjom, ja mislim da ću stići sutra, do tog parkinga da stignem na B20-ki, ima lepo. I još ako bude ono slobodno skroz desno gdje sam prošli put stajao, ima 100 i klupe 2, tu lepo, bude lepo sunčano vreme, iznesem opremu i spremanje klope, tu može da se jede, ne u kabini, znači malo kampovanje u prirodi. Ja ne dignem ovu roletnu, spustio sam i malo pre mi tuklo sunce u čelo, išao sam kontra tamo da izađem na ovu jedinicu kod bremena, a sad idem suncem iza leđa i nema ga, nema zašlo već za horizont. Eto, to vam je to. Ne znam šta sam još teo da kažem. Ako se setim još nečega, setit ću se, ako se ne setim, onda sam zaboravan. Ako se setim pa zaboravim. Onda mi je došao u posjetu Alzheimer. Onaj činka, onaj. Znači još jedno sat vremena, malo manje vožnje. Javim se ja tamo pred parkiranje da se odjavim sa ovog videa, sa današnjeg dana. Pa ćemo nastaviti i sutra snimanje, pa ako budem imao mesta na ovim karticama, nisam se dobro naoružao, imam kartica 3 popunjene, nisu skroz popunjene, imam još mesta, vidjet ću nešto da kombinujem šta kako, a je, nemam ja da imam negdje da ulovim Wi-Fi, bilo bi dobro. Jer ja preko Wi-Fi-a to bacim na Megu, na Mega Cloud, McCloud, Duncan McCloud i Tlana McCloud, da, iz Goršt, Highlander. Bacim na Megu i onda imam tamo ne znam koliko giga mesta i onda kući lepo skinem s Mege i editujem. Milina. Ali mi treba, u Austriji ima tamo Asvinagovi parkinzi, imaju Wi-Fi, ako staneš blizu one će nife tamo da ga uloviš, a tamo baš i nije zgodno, ne možeš ti kamionom da staneš blizu, možeš ako staneš ranije pa ima mesta, ali ako je neko zauze onda ti ga džaba, jedino da ideš tamo da sediš pored će nife ko ludak neki i da uploaduješ. Malo nezgodno, lajte. Mislim, nije strašno kad je normalno vreme, kad nije hladno, što sedneš tamo lepo pola sata, sat, sediš, blejiš, kuvaš kafu i uploaduješ. U Nemačkoj nema, u Nemačkoj ne možeš ti da uloviš Wi-Fi nigdje, da je free, besplatan, sve je to zaključano. Na parkinzima je bilo ovim benzinske pumpe, ja sećam ranije sam to koristio, nisam skoro, nije mi trebalo pa nisam ni jurio. Ovi, kako se zovu, benzinska pumpa, pa u sklopu, nije u sklopu benzinske pumpe, nego onaj restoran, kao što ima Burger King ili koji još imaju ono, ima i McDonald's, ali ima još nešto beše, ne znam da li ima još nešto ili samo Burger King. Tamo ima Wi-Fi, ali ti ograničen, ja mislim, na sat vremena. Ja sam ranije, to pre par godina, našao neku foru, neku aplikaciju sam instalirao na telefonu, pa sam lovio taj Wi-Fi, ulovim ga zauvek, nije mi ograničeno sat vremena. To mi je bilo zgodno ako sam na vikendu, jer tad nisam imao ja mnogo interneta i onda hoću da se čujem sa ženom, da pričamo, pa se čujemo na video call neki, tu treba interneta malo više i onda ajde, našao sam to kako može. Sad, da li može i dalje tako, možda može, ali ja sad da me ubiješ ne mogu se setim koja je to aplikacija, ali izgooglat ću, ja to naći ću polako. Večeras možda stanem neki parking tako što ima Wi-Fi, pa ću da probam tu da ga ukradem. Šta oni tu nama? Čuo sam nešto da neko kolege, ne znam, sad ne mogu se setim od koga. Izvini kolega što ne mogu da ti pomenem ime, ali šta ću, zaboravam, čika. Godine stigle. Čuo sam da kojoj državi beše to rade, planiraju, već počeli, šta li? Kopaju duž autoputa kanale i postavljaju optiku za Wi-Fi, da duž celog autoputa ima Wi-Fi, free. To bi meni bilo milina. Dok vozim, ja se prikačio, popunio kartice sa snimanjem, ajmo upload na Megu, piči samo. To bi bilo ekstra. Još napravim preko drugog maila, na drugom telefonu Megu, još jedan nalog, pa tamo imam još, ako popunim ovu Megu, puni ovu drugu. Pa da dobro, ja popunim Megu, sin tamo kući se mislim, već sam prijavljen tamo na Megu na jednom kompjuteru, možda čak i na onom laptopu, sinovom, pošto to nije moj laptop, nego sinov, njemu treba za školu, ja ga nekad koristim kući za editovanje i to. Ali uglavnom radim na kompjuteru. On može tamo lepo, ja popunio Megu, samo ujavim, sine, skidaj to s Megio kompjuter na hard. On poskida, napravi mi mesta, ja onda teraj dalje. Milina. Eto, smrklo se. Ova kamera što snima put. Vidi se put, ali već je mračno. Ajde, čujemo se tamo pred parking. Bozdrica. Pratite put još 11 km. Evo ljudi, neka 3 km do nekog parkinga. Neka 3 km. Nije neka, nego ova kilometra, kilometarska. Do parkinga ovog. Mrak je uveliko pao. Sad ćemo da vidimo kaki parkiring to. A sljedeći mi je za 23 km. Za 23 km sljedeći. Da li ja mogu da stignem do sljedećeg? 20 minuta, pa mogu da stignem za 20 minuta do sljedećeg, ali nema potreba, se zajebavamo s tim. Setsk bruh. Kakav bruh, seci bruh. Ovo neka operacija bruha. Pa ne znam, kakav setsk bruh. Palio sam svetlo da me vidite, ja sad ne vidim ništa, možda ste mi naočili. Ne znam što mi ova slušalica stoji uvijek u samom žulja. Osim ovu slušalicu i kad treba i kad ne treba. I onda posle imam osjećaj kao da i kad je nemam, da ugasim. Tururu, gasila. Izvadio sam je i sad imam osjećaj kao da je tu. A nije tu. Evo ga, parking. Ovo je običan parking s čenif. Neću lovit Wi-Fi-a. Nema ovdje benzinski je to, ima hofova nekih, nisam to na hofu. Da vidimo situaciju. Trebalo bi da ima mesta onako. Da se bira što mu kažu. Parking, kamioni. Vamo levo je za šverove, neću u šverove da idem. Ovo je stao ovdje, to bi ja volao tako da stanem, da ne stajem između kamiona. I sad iza njega da se uglavljujem ovdje, malo ću da smetam, kratko je to tu. Neću. Ajde vidimo ovdje napred, evo ima ovdje ovih. After 300 miles, take the motorway A7. Dobro, neću na A7, šta me handriš. Ovamo sam imao 3 mjesta ova. Ovaj šupak, mogu je da ide, da je samo 1,5 metra napred otišao, mogu sam ja stanem pred njega. Šta je ovo, po 2 Poljaka, između 2 Poljaka da stanem. A šta je ovamo? Poljak i Švaba. Ma isti džak, aj vapuću. Moram ugasim svetlo, ne vidim da se uparkiram. Mrak je. Mrak, je. Popravi malo Richard. Jes me zezao ova kabina što je ukošena, čovječe, ja nikad ne mogu da stanem lepo. To je to, ja ne bi više ništa dirao. Nazad, da mogu ovi da izlaze od mene, ovaj desni. Evo, da me vidite. Stao, parkirao, da ovdje me vidite u ovom. To je to. Pauza. Da zaključamo državu i viđenja. Dobro je to. Zaključim državu i bežim u WC. Pikiću se u gace. Nisam kafu popio, vidi, ostala mi kafa, čovječe, usput sam je skuo da je pijem. Aha, šta kaže, ako znate mesto, pomozite nam, evo da vam pomognemo, evo. Znamo, parking besplatan jeste, kamere, mislim da nema, noži viduška, to je to. Ajde ljudi, doviđenja. U nos, što se to kaže u nos? U kak? To je to. Pozdravljam vas. Laku noć.